Nakon što su kolo ranije, nogometašice Osijeka zabile pet golova Splitu na njihovom terenu, slično je prošao i Zagrebački Dinavo. Serija golova na Maksimiru otvorena je zahvaljujući autogolu domaće vratarke Ane Filipović. Do odmora je Barbara Živković povećala vodstvo koje je na 0-3 u nastavku povisila Maja Joščak. Uslijedio je trenutak opuštanja što su domaće iskoristile pa su preko Grdiše u 60. minuti uspjele smanjiti za ostatak. No već minutu kasnije reprezentativka Izabela Vojna postigla je četvrti pogodak za osječku ekipu. Seriju je potvrdila najbolja strijelkina Supersport prve HNL za žene Lorena Balić za konačnih 5-1. Inače, u Zlorenu i Lojna je najbolji strijelac lige. S obzirom da je u gradskom derbiju Hajduk remizirao sa Splitom, osjećanke su tako stekle nedostižnu prednost i četiri kola prije kraja prvenstva osigurale novi, ukupno 25. naslov prvakinja Hrvatske. Upravo u sljedećem kolu Osjećanke gostuju kod Hajduka u Splitu, ali taj će susret biti revijalno karaktera jer je naslov osiguran, a posebice posljednje tri utakmice prvenstva koje će Osjećanke igrati u svom gradskom vrtu. Biće to prilika za pravu feštu i pozdrav navijača najboljim nogometašicama u Hrvatskoj, koje su nakon duže vremena imala neučinkovitiju sezonu, jer slijedi im borba i za trofej pobjednika Kupa Hrvatske. Osjećamke bi, ako im to uspije, vratila i dvostruku krunu u svoj grad nakon 2017. godine.